Večeras prelazimo na ljetno računanje vremena. U noći sa subote na nedjelju u 2 sata kazaljke se pomiču sat vremena unaprijed. Tako ćemo ovoga Uskrsa spavati sat vremena kraće, no od sutra dan će nam trajati 1 sat duže. I dok će nekima trebati pokoj dan da svoje potrebe za spavanjem usklade s ljetnim računanjem vremena, produljenje dana zasigurno će pozitivno djelovati odmah. Imaćemo duži dan. O tome dobro. Super. Paše mi. I ovak predugo. Rano se budim, onda sat vremena čekam prije posla. Tako da mi je ovo super. Se pomiče. No, pa ko rano rani, to je njemu sve jedno. Spavaš, ideš prije spavat, onda se dižeš rani. Pa više ćemo raditi, jel, Bože mu, i više zaraditi, jel. Kam sreće da budne to i dalje, jel, da ostane, da ljudi više rade, da su zadovoljni, da više troše, da, Bože mu, to je sve, jel. Pomicanje sata, osim što donosi bolju usklađenost dnevnog svjetla i čovjekovih aktivnosti, što je osnovna namjena, nosi sa sobom i neke promjene. Tako od sutra više nisu obavezna upaljena svjetla na automobilima tijekom dana, a mijenja se i tarifni obračun struje. Jeftina struja počinje u 22 i traje do 8 sati ujutro. Sada kada će dan trajati sat vremena duže, mnogi će zasigurno s nestrpljenjem iščekivati i pravi dolazak proljeća i lijepog vremena kako bi se to uistinu moglo iskoristiti.